U srcu Zagreba, na mjestu gdje se čuju smijeh djece i radosni krikovi, dogodilo se nešto što će zauvijek promijeniti jednu obitelj i potresati čitavu zajednicu. Igralište koje je trebalo biti sigurno utočište, postalo je poprište nesagledive tragedije. Ono što su roditelji smatrali običnim danom u parku pretvorilo se u najgori noćni san koji mogu zamisliti. 3 godine nakon što je mala djevojčica nestala u redu za tobogan, domar je pronašao nešto što će baciti novo svjetlo na slučaj koji je policija zataškala. Nešto što će pokazati da ovaj nestanak nije bio slučajan, već dio nečeg mnogo mračnijeg i zastrašujućeg. Ako se pretplatite na kanal, ostavite komentar i podijelite ovu priču. Sada, pripremite se. Ono što ćete čuti moglo bi vas proganjati dugo vremena. Subota, 15. listopada 2019. godine. Zagreb je bio obasjan sunčevim zrakama, koji su kroz lišće jasena bacali zlatne fleke na dječje igralište u Maksimiru. Ana Kovač, 5-godišnja djevojčica s velikim smeđim očima i kovrčavom kosom, držala je majčinu ruku dok su prolazile kroz glavnu kapiju parka. Mama, mogu li na tobogan? Upitala je Ana, pokazujući na veliki plavi tobogan koji se dizao kao planina usred igrališta. Njena majka, Marija Kovač, 32-godišnja medicinska sestra, osmijehnula se i pogledala prema suprugu Petru, koji je nosio ruksak pun užine. Naravno, draga, ali čekaj da tata postavi deku za piknik, rekla je Marija, ne znajući da su to bile zadnje riječi koje će ikad reći svojoj kćeri. Igralište je bilo puno djece. Vikendom je ovdje uvijek bila gužva. Roditelji s kolicima, djeca koja trče uokolo, bake i djedovi koji čuvaju unuke. Bio je to savršen dan za obitelj. Ana je nestrpljivo čekala da roditelji završe s pripremama. Njezine male noge su poskakivale od uzbuđenja. Dobro, možeš ići, rekao je Petar nakon što je raširio deku pod velikim hrastom. Ali ostani gdje te možemo vidjeti. Ana je potrčala prema toboganu. Njezin smijeh se odjeknuo kroz park. Marija je gledala kako se njena kćer pridružuje redu djece koji čekaju svoj red. Bilo je otprilike 15 djece u redu, različitih uzrasta, od 3 do 10 godina. Lijepa je naša mala, rekla je Marija, sjedajući na dekicu i počevši vaditi sendviče iz ruksaka. Da, lijepa je, složio se Petar, dohvaćajući fotoaparat. Želim snimiti kako se tobogane. No usred pripreme aparata, Petar je primijetio da mu se baterija ispraznila. Marija, imaš li rezervnu bateriju u torbici? Marija je počela kopati po svojoj velikoj torbici, tražeći bateriju. Trebala bih imati... Čini se da sam je ostavila u autu. Ići ću po nju, rekao je Petar. Auto je tamo, nedaleko. Biću nazad za minutu. Marija je klimnula glavom i dalje tražeći po torbici. Možda 20 sekundi je skrenula pogled s igrališta. 20 kobnih sekundi koje će zauvijek promijeniti njezin život. Kad je podigla pogled, red za tobogan bio je kraći. Djeca su se tobogala i smijala. Ali Ane nigdje nije bilo. U početku nije paničila. Pomislila je da je Ana možda otišla na drugo igralište, ljuljačke ili maze. Ali kada je prošla oko igrališta pozivajući njezino ime, srce joj je počelo ubrzano kucati. Ana, Ana, gdje si? Njezin glas je postajao sve glasniji, sve očajniji. Druga djeca su se okretala prema njoj. Jedan dječak, možda 7 godina star, rekao je: Ona plava teta je odvela jednu djevojčicu. Kakvu plavu tetu? Upitala je Marija, nagle znojave ruke. Ne znam, bila je plava i nosila je jaknu. Rekla je djevojčici da ide s njom. Marija je počela trčati uokolo igrališta, viču Ana ime. Drugi roditelji su primijetili njezinu paniku i počeli pomagati u potrazi. Neki su čak počeli pozivati svoju djecu, strahujući za njihovu sigurnost. Kad se Petar vratio s baterijom, našao je ženu histerično plakajuću, okruženu neznancima koji su pomagali u potrazi. Nestala je, rekla je Marija kroz suze. Ana je nestala. Policija je stigla u roku od 15 minuta. Časnik Marko Jurić, veteran s 20 godina iskustva, preuzeo je slučaj. U početku sve je izgledalo standardno. Dijete se udaljilo na igralištu. Vjerojatno će se pronaći u roku od nekoliko sati. Ali kako su sati prelazili u dane, a dani u tjedne, postalo je jasno da se dogodilo nešto puno ozbiljnije. Ana Kovač nije se samo udaljila. Netko ju je uzeo. Istraga je bila opsežna. Provjerili su sve sigurnosne kamere u okolici, intervjuirali stotine svjedoka, pretražili svaki kutak Maksimira. Ali Ana je jednostavno nestala kao da se nikad nije ni dogodila.
Jedina kluca koju su imali bio je iskaz dječaka o plavoj teti. Ali bez opisa lica ili bilo čega konkretnog, ta informacija nije vodila nikamo. 3 mjeseca nakon nestanka, slučaj je stavljen na čekanje. Službeno, Ana Kovač je i dalje nestala osoba. Neslužbeno, mnogi su vjerovali da je mrtva. Kuća obitelji Kovač u Dubovoj ulici postala je mjesto tišine i bola. Marija je uzela neplaćeni dopust s posla. Nije mogla se koncentrirati na pacijente kada je njena vlastita kćer bila negdje vani. Možda u opasnosti, možda mrtva. Petar je nastavio raditi kao električar, ali susjedi su primijetili da se promijenio. Rijetko je govorio, a kad je govorio, bilo je samo o Ani. Njezinu sobu nisu dirali. Njezine igračke su i dalje bile raspoređene po podu, njezin krevet je bio počešljan, a na zidu su visile njezine crteži, kuća, sunce, mama, tata i ona, svi su se držali za ruke i smijali. Možda se vrati, govorila je Marija kad su je prijatelji nagovarali da počne uklanjati Anine stvari. Možda samo čeka pravi trenutak da se vrati kući. Ali duboko u sebi, Marija je znala istinu. Nakon mjeseci bez jednog traga, bez jednog poziva, bez jednog dokaza da je Ana živa, stvarnost je bila nijema i okrutna. Časnik Jurić povremeno je dolazio s novostima. Obično lažne dojave od ljudi koji su mislili da su vidjeli Anu na različitim mjestima. Jednom je bila viđena u Splitu, drugi put u Osijeku. Jednom je čak bila primijećena u Njemačkoj. Svaka dojava je dovela do istraživanja, ali svaka je završila razočaranjem. Prošla je godina. Marija i Petar su se razdvojili. Nisu mogli podnijeti gledanje jedno drugome u oči, znajući da svako vidi vlastitu krivnju. Marija se krivila što je skrenula pogled. Petar se krivio što je otišao po bateriju. Oboje su se krivili što Ana nije bila sigurna. Marija se preselila k svojoj majci, a Petar je ostao u kući. Tjednima nije izašao iz kuće, osim kada je trebao ići na posao. Susjedi su ga vidjeli kako sjedi na terasi, pije pivo i gleda prema parku gdje je Ana nestala. Druga godina je bila još gora. Mediji su prestali pisati o slučaju. Javnost je zaboravila. Ali obitelj Kovač nije mogla zaboraviti. Svako jelo je bilo jelo premalo, svaki praznik je bio nepotpun, svaki zvuk djetinjeg smijeha je bio podsjetnik na ono što su izgubili. Marija je počela posjećivati psihijatra. Dijagnosticirana joj je teška depresija i posttraumatski stresni poremećaj. Petar nije htio pomoć, rekao je da ne zaslužuje osjećati se bolje. U 3. godini Marija je pokušala početi novi život. Vratila se na posao, počela je izlaziti s prijateljicama, čak je krenula na terapiju parova s novim partnerom. Ali svaki put kad je prošla pokraj dječjeg igrališta, svaki put kad je čula dijete kako viče mama, srce joj se slomilo ponovno. Petar je postao još izoliran. Prestao je odgovarati na pozive, prestao je izlaziti s prijateljima. Jedina veza između njega i vanjskog svijeta bila je Ana. Svaku večer je gledao njezine fotografije. Svaku noć je sanjao o danu kada će se vratiti kući. Grad Zagreb je nastavio živjeti. Novi slučajevi su zauzeli pozornost policije i medija. Dječje igralište u Maksimiru je i dalje bilo puno djece i roditelja. Život je produžio, ali za obitelj Kovač vrijeme se zaustavilo 15. listopada 2019. Nitko nije znao da se priprema otkriće koje će sve promijeniti. Josip Novak bio je domar Zagrebačkog upravnog odbora za parkove i rekreaciju već 22 godine. Imao je 63 godine, ženu i 2 odrasle djece koja su se odselila iz Zagreba. Bio je miran čovjek koji je volio svoj posao. Ujutro bi obišao parkove, postavio klupe, očistio smeće, popravio igrališta. Igralište u Maksimiru bilo je jedno od njegovih omiljenih mjesta. Volio je gledati djecu kako se igraju, kako se smiju, kako uče prvu lekciju neovisnosti. Ali nakon što je Ana Kovač nestala, to mjesto je dobilo mračniju atmosferu. Čak i 3 godine kasnije vidjelo se manje djece na tom toboganu. 5. studenog 2022. Josip je dobio poziv od svojeg nadzornika. Josipe, trebamo detaljno održavanje velikog tobogana u Maksimiru. Netko se žalio da škripi i da su neki vici popustili. Možeš li to danas ili sutra riješiti? Naravno, odgovorio je Josip. Ići ću ujutro. Sljedećeg jutra Josip je stigao na igralište s kutijom alata i WD-40 sprejom. Tobogan je bio visok oko 4 metra, načinjen od čvrstog plastičnog materijala, s metalnom konstrukcijom ispod. Da bi došao do svih dijelova, trebao je skinuti plastične panele koji su pokrivali metalnu strukturu. Počeo je s vrha. Prvi panel se lako skinuo, drugi također. Ali kada je pokušao skinuti 3. panel,
na oko pola visine tobogana, primijetio je da je čudan predmet privršen za metalnu konstrukciju. U početku je pomislio da je to dio originalne konstrukcije. Ali kada je pogledao bliže, shvatio je da to nije trebalo biti tamo. Bio je to mali plastični škatuljica, približno veličine kutije za cipele, privršćena na unutrašnji dio konstrukcije. Josip je uzeo svoju baterijsku lampu i osvijetlio škatulju. Na poklopcu je bilo napisano tušem AK 2019. Srce mu je počelo ubrzano kucati. AK Ana Kovač, 2019. godina kada je nestala. Rukama koje su počele drhtati, Josip je pažljivo otišao škatulju s konstrukcije. Bila je lagana, ali nešto je bilo unutra. Mogao je čuti kako se pomiče kada je otrijesao kutiju. Trebao je zvati policiju. To je znao. Ali znati želja je bila jača. Otvorio je poklopac. Unutra je bio mobilni telefon, stari model koji nije prepoznao. Baterija je bila ispražnjena, ali telefon je izgledao u dobrom stanju. Osim telefona, bilo je tu još nešto. Mala bijela napomena, složena na pola. Josip je pažljivo otvorio napomenu. Rukopis je bio dječji, nespretan. Mama, tata, nemojte me tražiti. Ja sam dobro. Volim vas. Ana. Ali ispod dječjeg rukopisa, drugim mastilom, bilo je još nekoliko riječi napisanih odraslim rukopisom. Ona je bila na pravom mjestu u pravo vrijeme, kao i ostali. Josip je spustio napomenu, njegovo disanje postupno ubrzano. Ostali? Koji ostali? Je li to značilo da je bilo još djece? Uzeo je telefon i napomenu, stavio ih nazad u škatulju i nekoliko minuta je stajao tamo, pokušavajući procijeniti što treba činiti. Trebao je zvati policiju. Ali što ako oni zatvore slučaj bez pravilnog istraživanja? Što ako ovo otkriće ne dovodi do ničega? Odlučio je da će prvo pokušati doći do vlasnika telefona. Možda ima informacija koje policiji nikad nisu bile predstavljene. Otišao je kući, stavio telefon na punjač i čekao. Nakon sat vremena telefon se uključio. Imao je nekoliko starih poruka i jedan kontakt seznam. Nije bilo mnogo kontakata. Mama, tata, baka, Filip brat. Ali svi brojevi su bili iz 2019. Što je značilo da je telefon stvarno pripadao Ani. Josip je otvorio poruke. Prva je bila od mama. Ana, vidi što je tata napravio u vrtu. Druga od tata. Jesi li gladna, princeze? Treća od baka. Baka te čeka za tortu. Ali posljednja poruka je bila drugačija. Bila je poslana 20 minuta nakon što je Ana nestala, a bila je od nepoznatog broja. Oprosti, Ana, nisi trebala biti tamo. Pokušat ću te zadržati sigurnu. Nemoj pokušavati pobjeći. Josip je osjetio hladan strah kako se širi po njegovom tijelu. Netko je zadržavao Anu. Netko ju je uzeo i zadržao. Ali gdje je sada? Je li još živa? I tko je poslao tu poruku? Časnik Marko Jurić je bio u pisarnici kada mu je telefon zazvonio u ponedjeljak ujutro. Na poziv je bio neobičan poziv, domar iz upravnog odbora za parkove. Gospodine Jurić, rekao je Josip Novak nervoznim glasom, mislim da sam našao nešto važno o djevojčici, koja je nestala prije 3 godine. Onoj u Maksimiru. Jurić je uzdahnuo. Tijekom godina je dobio stotine ovakvih poziva. Ljudi su uvijek mislili da su našli važne informacije o Ani Kovač. Obično su to bili lažni tragovi koji su vodili nikuda. Dobro, gospodine Novak, što ste našli? Našao sam njezin mobilni telefon. I napomenu, sakriveni su bili u toboganu. To je privuklo Jurićevu pozornost. U toboganu? Kako? Netko ga je sakrio u konstrukciji. I ima poruke. Jedna je od nekoga tko je rekao da ju zadržava sigurnu. Jurić je shvatio da ovo možda nije još jedan lažni trag. Ne dirajte ništa više. Stići ću za 15 minuta. Kada je Jurić stigao na igralište, Josip ga je vodio do tobogana i pokazao mu gdje je našao škatulju. Policajac je uzeo telefon i napomenu, stavio ih u plastične vrećice kao dokaze. Gospodine Novak, jeste li imali kontakt s bilo kojim članom obitelji Kovač? Ne, rekao je Josip. Mislio sam da biste vi trebali biti prvi koje ću kontaktirati. Dobro ste postupili. Jurić je gledao poruke na telefonu. Posljednja poruka je bila osobito zabrinjavajuća. Pokušat ću te zadržati sigurnu. To je impliciralo da je Ana bila živa, barem neko vrijeme nakon nestanka. Jurić je pozvao forenzični tim da pregleda tobogan i okolinu. Također je naredio da se telefon pošalje na tehničku analizu, možda su mogli locirati od kuda je poslana posljednja poruka. Poslije podne je pozvao Mariju Kovač. Nije je čuo 3 mjeseca.
Posljednji put je čuo kad je neki turist u Puli mislio da je vidio Anu. Gospođo Kovač, imam novosti o vašoj kćeri. Marija je šutila na drugoj strani veze. Zatim, kakve novosti? Našli smo njezin mobilni telefon i mislimo da imamo novi trag. Gdje? Gdje ste ga našli? Marija je počela plakati. To bih radije rekao vama osobno. Možete li doći na stanicu? Sat vremena kasnije, Marija je sjedila preko od Jurića u istoj sobi gdje je 3 godine ranije dala izjavu o nestanku svoje kćeri. Izgledala je starija, umornija, kao da joj je život izvučen iz očiju. Pokažite mi telefon, rekla je Marija. Jurić je iznio plastičnu vrećicu s telefonom. Marija ga je odmah prepoznala. Bio je to stari telefon koji su dali Ani za njezin 5. rođendan. Koristila ga je samo za pozivanje roditelja i bake. Gdje ste ga našli? Jurić joj je objasnio o Domarovom otkriću. Također joj je pokazao napomenu, ali nije spomenuo poruku od nepoznate osobe. Vjerovao je da bi to moglo biti previše traumatično. Ana je napisala ovu napomenu, rekla je Marija, njezini prsti tracing preko plastične vrećice. Poznajem njezin rukopis. Gospođo Kovač, ova napomena kaže da ne tražite Anu. Smatrate li da ju je netko prisiljavao da to napiše? Naravno, rekla je Marija kroz suze. Ana nikad ne bi rekla da nas prestane tražiti. Ona je znala da je volimo. Ona je znala da je nikad ne bismo ostavili. Jurić je klimnuo. Ponovo ćemo otvoriti slučaj. Imamo nove dokaze i nove tehnologije koje 3 godine ranije nismo imali. Pronaći ćemo tko je odgovoran. Ali dok je Marija izlazila iz policijske stanice, Jurić je znao da će istina biti komplikovanija od onoga što je rekao. 3 godine je bilo dugo vrijeme. Svjedoci su zaboravili. Dokazi su nestali. A što je najgore? Ako je Ana bila živa nakon nestanka, gdje je sada? Tehnička analiza telefona trebala je nekoliko dana. Ali Jurić je imao predosjećaj da što god što su otkrili, to će promijeniti sve što su mislili o nestanku Ane Kovač. 2 tjedna nakon što je telefon poslan na tehničku analizu, Jurić je dobio poziv koji je promijenio sve. Forenzičar Damir Petrina je bio uzbuđen kad je pozivao. Marko, trebamo se vidjeti odmah. Ono što smo našli na telefonu, to je nevjerojatno. Jurić je stigao u forenzičarski laboratorij za 30 minuta. Petrina ga je dočekao s nekoliko ispisanih stranica i zabrinutim izrazom lica. Posljednja poruka nije poslana iz Hrvatske, rekao je Petrina. Poslana je iz Slovenije, iz grada blizu hrvatske granice. Ali to nije sve. Petrina je pokazao na računalni ekran. Uspjeli smo locirati točnu poziciju. Poruka je poslana iz kuće u malom selu zvanom Rogaška, 20 km od Varaždina. A tko je vlasnik kuće? To je problem. Kuća je kupljena 2 mjeseca prije Aninog nestanka od strane tvrtke koja je registrirana u Sloveniji. Ali kad smo kopali dublje, tvrtka je lažna. Vlasnik je netko tko koristi lažne dokumente. Jurić je osjetio kako mu se želudac stješće. Dakle, netko je planirao ovo? Izgleda da je tako. Ali ima još nešto. Petrina je pokazao drugu stranicu. Anin telefon je aktiviran još 3 puta nakon te poruke. Prvi put 3 dana kasnije, drugi put nakon tjedan dana, treći put nakon mjesec dana. Svaki put iz iste adrese. Što to znači? Znači da je Ana bila živa barem mjesec dana nakon nestanka. Možda i dulje. Jurić je osjetio mješavinu nade i gnjeva. Ana je možda bila živa. Ali gdje je sada? I tko ju je zadržavao? Imamo još nešto, rekao je Petrina. Na telefonu su bile obrisane slike, ali uspješno smo ih oporavili. Želite li ih vidjeti? Petrina je pokazao nekoliko fotografija na računalu. Prva je prikazala Anu u maloj sobi s drvenim zidovima. Izgledala je uplašeno, ali također živo. Druga je prikazala istu sobu iz drugačijeg kuta. Treća je bio selfie. Ana sa starijim muškarcem kojeg Jurić nije prepoznao. Tko je taj muškarac? Ne znamo još, ali radimo na facijalnoj prepoznavi. Jurić je uzeo kopije fotografija i pošao prema svojem autu. Imao je adresu u Sloveniji i sada je znao da je Ana bila živa barem nekoliko tjedana. Trebalo je organizirati međunarodnu istragu. Pozvao je slovensku policiju i objasnio situaciju. Također je pozvao Mariju Kovač. Gospođo Kovač, imamo proboj. Ana je bila živa nakon nestanka. Imamo adresu gdje je možda bila držana. Marija je zašutjela. Zatim, živa? Ana je bila živa. Da. I imamo fotografije.
Želim ih vidjeti. To nije dobra ideja. Slike su... Želim ih vidjeti. Marija je povisila glas. To je moja kći. Sat vremena kasnije, Marija je sjedila preko od Jurića, gledajući u fotografije svoje kćeri. Ana je izgledala mlađu, plašljiviju, ali živa. Tko je ovaj muškarac? Upitala je Marija. Ne znamo još, ali pronaći ćemo ga. Gdje je ona sada? Ako je bila živa... Jurić nije znao što da kaže. Mjesec dana aktivnosti na telefonu, zatim ništa. Puno mogućnosti i većina ih nije bila dobra. Slovenska policija je otišla do adrese u Rogaškoj sljedeći dan. Kuća je bila prazna, ali imala je znakove da je netko živio tamo nedavno. Našli su više fotografija Ane, neki njezinu odjeću i nešto što je ledilo krv Juriću kada je dobio izvještaj. Odjeću koja nije pripadala Ani, ali je bila dječja. Koliko dječje odjeće? Odjeća za 4 različite djece, različiti uzrasti. Jurić je pomislio na napomenu koja je nađena s telefonom. Ona je bila na pravom mjestu u pravo vrijeme, kao i ostali. Bilo je više djece. Istraga je tek počela, ali Jurić je znao da su otkrili nešto puno veće od jednog nestanka. Otkrili su serijsko otmice djece koje je trajalo godinama, možda desetljećima. Ana Kovač možda je bila živa 3 godine ranije. Možda je još živa sada. Ali gdje je i s kim je? To je pitanje koje će trebati mjesece, možda godine da se odgovori. Jedino što je Jurić znao sigurno bilo je da slučaj Ana Kovač više nije zatvoren. Bio je to početak nečeg puno većeg i mračnijeg od onoga što je ikad zamišljao. A Marija Kovač je imala ono što nije imala 3 godine, nadu. Ana je možda bila živa. Iako je bila živa, Marija neće prestati tražiti dok je ne pronađe. Istraga se nastavlja,